čini mi se čak bih rekao i treći krug kvalifikacija za svjetsko prvenstvo u ragbiju kvalifikacija koje hrvatska ragbi reprezentacija igra odmah u prvom kolu protiv Srbije i Crne Gore u jednoj jakoj skupini u kojoj igraju još jedna velika Njemačka, Poljska je već prošla. Uglavnom, bit će još riječi i o toj skupini. Za početak odmah i sastav hrvatske reprezentacije. Ono što je i najvažnije, 15-orica se sastoji iz igrača Stuka, Gorana Žilića, Ivana Nole, tu je sudraš Jure Penović s brojem 3, pa onda u drugoj liniji skupa su Scotty Kit, Luka Marin, Vedran Pomper, Boško Sablić, broj 8 je Jakša Lovreta, spojku igra Denis Puljis, ujedno i kapetan, otvarač Ivan Rešetar s brojem 10, na krivnim pozicijama s brojem 14, Mario Rajčić i Miroslav Mandić, centra igra Vlado Ursić i Dino Grizelj, a 15 broj ima branič Tomislav Durazin. U hrvatskoj reprezentaciji trener je Tihomir Janković. Što se tiče reprezentacije Srbije i Crne Gore, njihov sastav je Danilo Dumić, Bojan Lukić, Branislav Čimović, Danilo Bulatović, Aleksandar Mihajlović, Aleksandar Poprečica, Jerko Labus, Aleksandar Jakišić, Dejan Karatrajkovski, Marko Kapar, Aleksandar Stefanović, Marko Milosavljević, Milan Rastovac, Saša Đukić i Nenad Matić. Sada su utakmice je Francuza, Bruno Pessoa i njega su također Francuza, Šever, Pišar i delegatija iz Francuske, Mišar, TP. Utakmica je počela, ja ću sa velikom podršku pozdraviti ovdje u sebe gospodina Sinišu Tertalju, ne samo dobro poznavatelja ragbija, nego i člana visokih ragbi institucija. Gospodine Tertalja, baš je dobro da se u Splitu igra ovako važan susret. Pa mi mislimo tako, obzirom i na jedan možda veći broj u momčadi nadinih i makarskih igrača, a i ovdje je nekako i broj navijača, iako i u Zagrebu smo mi imali vrlo lijepih utakmica i uspješnih. Ali recimo da je za početak, ipak ja sam iz Splita. Sve je to vrlo blizu one crte koju svi, naravno, igrači žele preći, položiti loptu. Denis Puljic je sada dodao loptu kapetana reprezentacije u skup. Evo ga, i on sa to i lovi i razvija igru, razvija napad. Evo ga tamo, Ivan Rešetar je to bio. Dobro, za sada u obrani se postavljaju igrači Srbije i Crne Gore. Ali još uvijek je lopta kod Hrvatske. Odlično, odlično na lijevu stranu. Fino za Jakšu Lovretu i bit će to ponovo prilika da Hrvatska se još više približi one linije za polaganje. Neko od igrača Srbije i Crne Gore bio je van igre, što je francuski sudac vrlo brzo uočio i dosudio je kaznu za Hrvatsku, koji su se već odlučili na pretvaranje, odnosno pucanje na gol. Ivan Rešetar, gotovo čista pozicija, malo s desne strane, ali nedaleko i ne bi zaista trebalo biti veći problem. Vjetar puše, to je točno, i bez problema Ivan Rešetar i prvo vodstvo Hrvatske. To je odličan početak. Bravo, rekli bi u Sinju čista u sridu. 3-0 Hrvatska. I ponovo naši love loptu, odlično! Čak i ova pozicija djeluje sigurnije na hrvatskoj strani, čak se izgurala ona linija igrača u plavom na 2-3 metra, uzela se lopta i sada dobra pozicija za Hrvatsku. Tamo skroz lijevo uz klupe sa rezervnim igračima, još uvijek je lopta u hrvatskim rukama. Sjajan prodor. Lijepo praćenja, divna akcija, uključila se i linija. Još je naša lopta. Velika je gužva, naravno da su tu svi naši i brzanci igrači koji čekaju da dohvate loptu, eventualno prođu, ali dobro se za sada postavljaju i igrači Srbije i Crne Gore, uvijek lopta za Hrvatsku. I sada prekida Francuz. Dosuđuje kaznu za nas, ili je netko u gužvi malo neoprezniji ili igrao van pravila igre,
ili je bio van igre, teško je odavle to reći. Međutim, sa vrlo slične pozicije kao i prije je opet kazna, odnosno kazneni udarac za Hrvatsku. Da, možda je malo više sad još desno, možda je malo teže, ali imamo povjerenja u igrače koji će pucati. Evo sada tamo Ivan Rešetar drži loptu, dogovaraju se kako, što i zašto. Hrvatska vodi 3-0, to je važno, a... E, sad su išli na ovu varijantu, obzirom da je bilo, kako ste rekli, malo desnije, odlučili su se da neće pucat, nego da će igrat. Direktno bacanje lopte u aut, u autu opet mi ubacujemo loptu, to je prednost onoga auta kad ti imaš kazneni udarac. Izvešće loptu Jure Penović. Do sada dva puta je to funkcioniralo. Ponovo Jure Penović, odlično. Dobro se postavlja i hrvatski skup. Fino se lopta dobacuje, štiti. E sad je samo treba i poentirati. Nisu uspjeli preći liniju zgoditka. Sudac je prekinuo akciju. Prebacivanje na drugu stranu, to gotovo uvijek ako se dobro napravi u ragbiju donosi prednost u metrima. To je itekako važna. Vjerojatno će sada pokušati vratiti na ovu stranu. A ako uspije, ali ne, sudac prekida igru. Van igre je bio igrač Srbije i Crne Gore i kazna je za Hrvatsku. U toj gužvi, u tom skupu na podu, on je bio sa nedozvoljene strane, bio je ispred lopte. Ponovo istu stvar, potpuno identična stvar kao malo prije što smo vidjeli, radi Ivan Rešetar, dakle organizacija napada ubacivanjem iz auta Hrvatske. To je sada na 5 metara od linije zgoditka i mislim da naš snažni skup bi sada morao odigrati, ali bi morali poći pomoć još netko iz linije da ih bude, da prevagnu u težini. Vrlo, vrlo blizu linije zgoditka je ovo. Sjajno odigrano, sjajno odigrano i ovo će biti polaganje brana. Kakva akcija, fenomenalna akcija. Odlično taktički odrađeno, na brzinu je Hrvatska prebacila cijeli napad na drugu stranu, na desnu stranu i sjajno. Miroslav Mandić, krilo hrvatske reprezentacije, na pravo mjesto, u pravo vrijeme, vidi se da je to odlično odigrano. I ono što je najvažnije, Hrvatska dominira u ovoj utakmici protiv Srbije i Crne Gore. Maksimalno, evo još jednom pogled na tu akciju. Fenomenalno prebacivanje na desnu stranu Miroslavu Mandiću. Zaista nikakav problem nije bio ovdje položiti. Naravno, sad je pitanje, budući da je to dosta desno bilo, skroz u desnom kutu, može li se iz ove pozicije i pretvaranjem dodatnih bodova osvojiti? Vidjet ćemo to sada, jer priprema se i taj dio udarca. Vidite sami kako je to posebni stalak da bi lopta stajala. U ragbiju naravno jajasta lopta ne može sama stajati onako kako to igrači najčešće žele. I ovo baš lagana pozicija, gotovo sasvim desno i neće tu biti ništa šteta. I odličan prolaz. Vrlo lijepa akcija, vrlo lijepa akcija Hrvatske. Još uvijek lopta u hrvatskim rukama. Francuz zaista na mjestu događaja svaki puta. Netko je uhvatio našeg igrača u napadu koji nosi loptu za vrat, odnosno se reče kravata. A i to je vrlo unfair potez u ragbiju. Kazneni udarac. Kazneni udarac za Hrvatsku. Bravo. Gotovo pot, točno u sredinu. Ivan Rešetar. Kazneni udarac za Hrvatsku je pretvorio Ivan Rešetar. Hrvatska vodi 11-0 protiv Srbije i Crne Gore. Inače, Rešetar igra u trećoj engleskoj ligi, jedan od naših stranaca. Točin je naš najmlađi stranac, 19. godina, ali vrlo, vrlo siguran u ovakvim situacijama. Da,
pogreška u igri Srbije i Crne Gore i sada bi se ovo moglo pretvoriti u dobru priliku za Hrvatsku. Je, bravo, kakva pogreška igrača Srbije i Crne Gore. I sjajno su se postavili igrači Hrvatske. Savljić na pravom mjestu, vrlo brz i još se povećava prednost. Ovo treba dobro procijeniti i fino na kraju završiti. 16 ništa, to je sad već prednost. Ovo pogledajmo, to je štampot. Iz pogreške igrača Srbije Crne Gore, Savljić je tamo odlično reagirao, pratio je obrambenog igrača koji je pokušavao spasiti, nije se dalo i na kraju Hrvatska 16 poena. Drugo poluvrijeme utakmice Hrvatska, Srbija, Crna Gora, otvaraju igrači Srbije i Crne Gore. 16 ništa vodi Hrvatska jednom sjajno postavljenom igrom, brzom igrom, bez obzira na blato, bez obzira na sve ono što je otežavalo cijelu igru. Zaista treba reći da je Hrvatska odigrala sjajno prvo poluvrijeme. Čim je blizu linije zgoditka, odmah je i opasno. Naravno, aut za Srbiju Crnu Goru, Bojan Lukić izvodi. I sada dobro izveden. Broj 8 pokušava proći. Lopta kod Kapora. Zaustavljaju za sad naši taj pokušaj. Ovo je sad situacija u kojoj treba biti čvrst, vrlo čvrst i paziti kud lopta ide. Sve je to vrlo blizu linije zgoditka. Naši su napravili prekršaj. Netko je bio ispred lopte ili je nekoga držao kad nije smio. Niti 5 metara od linije zgoditka, a točno na sredini igrališta, kazna za Srbiju i Crnu Goru. Gotovo školski primjer, ali bez obzira i na pokušaj ometanja iz publike, bez obzira na povike ovih, pa solidno mogu reći, gotovo 1000 ljudi ovdje na starom placu, ipak se rezultat mijenja u 16-3. Aut će za Srbiju i Crnu Goru izvesti Radoslav Novaković, novi igrač. Dakle, očito da je onaj ozlijeđeni Bojan Lukić, koji je do sada to radio. I sada... Vrlo fino zaustavljanje od naša obrana, vrlo dobra naša obrana. Fino su Srbi odigrali napad u liniji. Još uvijek imaju loptu. Još uvijek imaju loptu, ali je već... zatvoreni su svi napad puti. Je stabiliziran, oni još imaju loptu, još mogu dati zgoditak i sve, ali nije uspio onaj prodor koji je bio drastičan. I opet mi pravimo kaznu. Gleda Stefanović kako, kada čeka čak možda i povoljniji vjetar. I Stefanović mijenja rezultat na semaforu. Dosta dugo se koncentrirao i na kraju pogodio vrlo precizno za 16-6. Puno energije se troši, a tek je možda 3-4 metra pređeno. Evo sada jedna dobra izgledna situacija. Odlična situacija, odlična situacija. Puno toga je napravljeno. Puljiz skroz lijevo, može li se tu proći? Ne, nažalost. Ali je sve pod kontrolom hrvatskih reprezentativaca. Ovo nije lagana pozicija, sasvim sigurno. Još napominjem, onaj neugodni vjetar, čudni vjetar koji puše, puše baš tako da je vrlo teško gađati iz ove lijeve strane prema vratima i pogoditi. No... Da, vjetar je jugoistočni, tako da sada teško reći, treba pucati više desno da loptu odnese malo lijevo da bi pogodio.
I posluša me i perfektno je puca, ali nije zapuhao vjetar i pogriješio je niti metar desno od desne stative. Ivan Rešetar dobro je želio, dobro je htio, ali taman u tom trenutku vjetar nije zapuhao. Šteta, dobra prilika bila da se Hrvatska napokon makne s onih 16 koji već užasno dugo stoje na semaforu. Srbija je na 6. 6 na 6 je. Igra se polovica drugog poluvremena. Iz trenutka u trenutak ja se nadam da će naši izvući još par atoma snage i koncentracije. Da će proći, se nešto dogoditi. Evo, to je to. To je to! Kakva akcija, fenomenalno. Odlično tamo, Tomislav Burazin je dobio loptu. Prošao 20 metara skoro. Je. Još uvijek je sve otvoreno, još nema stajanja, još uvijek je mogućnost da Hrvatska krene, međutim sudac sad zaustavlja. Ovi put nije sav ovaj vjetar koji je odjednom počeo puhati, nije mogao smjestiti Ivana Rešetara. Bravo za Rešetara, koncentriran, nije posustao, nije mu koncentracija pala i više stvarno nije onih 16 na semaforu, sad je 19 na semaforu, vrlo precizno Ivan Rešetar. Stefanović tamo dva ili tri puta dodirnuo loptu, fino rasporedio, ali dobro postavljen onaj dio u obrani Hrvatske i sada krade tamo neku loptu od Hrvata. Je, ali pravimo kaznu na račun toga što je netko bio van igre, bio ispred linije lopte i tako da je kazneni udarac za Srbiju i Crnu Goru. Pogodak, dobro je lopta letjela, dobro je pogođena i 19-9, Hrvatska ima vodstvo. Fino se razvija na skroz desnu stranu igra Hrvatske. Vrlo blizu linije zgoditka se sve događa. U kakva gužva, već je sudac tamo. Već sudac apsolutno sve vidi, odmah reagira. Odlično je bila zamišljena ova igra, vrlo brzo izvedena, vrlo brzo iskorišten ona početna brzina koju sasvim sigurno Hrvatska ima bolju, veću, učinkovitiju od igrača Srbije i Crne Gore. I ovo je sada otvorena prilika za Hrvatsku. Još je uvijek velika prednost jer je na 5 metara naša lopta u skupu, mi smo je osvojili. Skup gura, skup. Naši guraju. I to odlično gura. Odlično guraju, idu ravno, lijepo. I to je to. Je li polaganje vidio sudac ili je nešto prije prekinuo? Naša spojka je prilikom hvatanja lopte i bio bi dao zgoditak, bio je nepropisno održan, udaren, tako da je sudac dosudio kazneni zgoditak, a to je onda na sredinu, a ne tamo gdje bi ga se bilo postiglo. Denis Puljiz, dakle, u pravom trenutku reagirao, u pravom trenutku, pogledat ćemo to još jednom, čekao je, vidite kako Denis Puljiz kroz desno čeka, loptu gura naš skup i onda zaista Puljiz, gurnuo ga je igrač iza njega, igrač Srbije Crne Gore i sada, pa rekao bih, to bi se u nogometu vjerojatno zvalo 11-terac bez vratara. Tako je, točno. Ovo se ne može promašiti. To je, nije se puno mislio, nije taktizirao. Drago mi je da naši sa rezultatom koji je bio, hoćeš nećeš, nisu otezali, nego su agresivno, borbeno igrali naprijed. I tako do kraja. Težak teren, pobjeda u potpunosti zaslužena, nadigrali smo protivnika u svim segmentima igre, mada je teren bio težak. Da je bilo lipše vrijeme, uvjeren se da bi rezultat bio još veći, ali pobjeda je pobjeda i nemamo se šta želiti. A čvrsta prava utakmica, malo je težak teren bio. Mislim, nisu to moja pretvaranja, to je, ovdje igra 25 ljudi je bilo na pripremama i stvarno čestita bi svima, super, ostajali su srce, a najviše, mislim, čestita bi našem kapetanu stvarno i publici koja je došla u likom broju. Pa sljedeća utakmica ovisi jako puno o Puljizu, pošto Denisu Puljiz, našem kapitenu, pošto je on najavio da mu je ovo zadnja utakmica, ja se nadam da će on još za tri tjedna promijeniti mišljenje, pa uspjeti odigrati to u Belgiji, bez njega će biti jako veliki problem, on je naš glavni playmaker. A sad ne znam, trebamo analizirati malo, vidjeti ove greške koje smo danas napravili, ispraviti to i onda otići u Belgiju. Štovani gledatelji, lijep pozdrav iz Splita, Hrvatska pobjedila
u otvarajućem susretu 26-9.